krasna zimka bohata, bohata, pišček naša hudobna, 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 do roboti sposobna, sposobna, sposobna. Peti Porto Etno festival, jako nam je drago za taj mali jubilej, ali to je biti jedan veliki jubilej jer se Porto Etno festival nastavio na etno smotru, manifestaciju koja se prije prvog Porto Etno festivala u gradu Rijeci održavala 20 godina. Tako da je već ovdje 25 godina kontinuiteta ovakvog tipa programa u Rijeci, znači folklornog uz profesionalni glazbeni program, ajmo to tako reći. Večeras imamo jedan jako zanimljiv program, počinjemo sa folklorima, znači nastupaju folklori manjinskih zajednica koji djeluju u gradu Rijeci. Nakon toga je Lela Kaplović sa svojim trijom, znači Lela Kaplović i Joe Kaplović, naš poznati glazbeni bračni par. Ja ću nastupiti sa njima kao gost. A nakon toga mi je izuzetno drago što imamo priliku ugostiti našu etno divu Dunju Knebel sa njezinim partnerom u glazbi Rocco Margetom, poznatim multiinstrumentalistom i naravno naš kućni bend Porto Etno Orkestra koji ja vodim već 5 godina od prvog Porto Etno festivala. Tako da danas imamo priliku svirati sa Dunjom Knebel. Naravno radi se o međimurskoj glazbi, tradicionalne međimurske pjesme, tradicionalne pjesme iz Hrvatskog Zagorja. Tako da je to nešto što još nismo imali prilike raditi u zadnjih 5 godina od kad postoji Porto Etno festival. Dunja nije dugo nastupala u Rijeci i prvi put nastupa naravno sa Porto Etno orkestrom i sa tako jednim malo većim bendom sa kojim inače ne svira. Novi su aranžmani, ja sam pripremio nove aranžmane. Tako da su mi rekli i ona i Rocco Margeta koji svira s njom da su jako uzbuđeni i da jedva čekaju da počne koncert. Ja zaista istražujem glazbu iz svih dijelova svijeta i nekako mislim da sam tokom zadnjih 10 ili više godina postao dosta verziran u tome, znači mogu se prilagoditi sa svojim instrumentarijem i sa, ne znam, poznavanju harmonije, tako da mi to relativno brzo ide. Ja pripremim aranžmane, znači vidim šta možemo mi eventualno doprinijeti njezinoj glazbi ili načinu na koji ta glazba već snimljena i aranžirana. Tako da nešto malo ja tu prearanžiram, koristim neku reharmonizaciju, znači promijenim akorde na već postojeću melodiju. To su sve neke tehnike koje se koriste u glazbi, to nije ništa novo, ali evo meni je jako drago da to mogu raditi i da je to sve skupa nešto što u biti obogaćuje hrvatsku tradicijsku glazbu, jer sve pjesme koje ćemo večeras izvesti, ne znam, Čula jesam, Dej mi Bože i takve neke klasike, recimo, hrvatske tradicionalne glazbe, u nekim novim aranžmanima, mislim da to nešto je zaista vrijedno i važno za hrvatsku glazbu. Pa evo, jako sam sretna što sam ovdje i mislim da smo svi muzičari jako sretni jer se malo nekako otvara sve i možemo raditi ono što najviše volimo. Posebno mi je drago da sam ovdje u Rijeci jer dugo već nisam bila, a doista imam jako lijepe uspomene. Drago mi je da ponovo sam ovdje, a pogotovo na festivalu koji se
baš tiče ovoga što radim, znači Porto Etno Festival. Posebno nam je zanimljivo bilo meni i Roku Margeti s kojim sam došla ovamo s programom, to što je Zoran Majstorović napravio posebne aranžmane za Porto Etno orkestar i to sad zvuči potpuno drukčije, ali stvarno jako dobro i sretna sam da te pjesme dobiju neko novo ruho, pa možda i neku novu publiku. Veliko je zadovoljstvo nastupiti na ovakvom festivalu i zapravo mali iskorak od onoga što ja uobičajeno radim, a to su pretežno jazz i blues festivali, ali kako evo godinama nekako skuplja materijale iz cijelog svijeta. Večeras sam donijela jedan poseban repertoar, baš meni osobno drag, jer je to repertoar koji nekako spaja moj život kroz pjesme, ajmo tako reći. Kroz neke moje životne etape u kojima sam upoznala mnoge ljude iz različitih kultura, iz različitih naroda. I evo sad mi je ovaj festival lijepo legnuo tako da sve to ujedinim u jedan lijepi koncert. I evo, baš sam zadovoljna i pogotovo mi je zadovoljstvo jer zapravo večeras da je moj tata među nama bi proslavio 72. rođendan na današnji dan. Pa evo, nekako u to ime pjevam.